Evo, poštovani se kolege, nakon sjednice predsjedništva i nacionalnog vijeća, izjavu će dati predsjednik stranke i premijer Plenković, izvolite. Hvala lijepo, Zoltan, evo, dobro večer svima. Imali smo redovnu sjednicu uoči početka nove sjednice Hrvatskog sabora, uoči aktualnog prije podneva, sutra, naravno, sjednice vlade ovoga tjedna. Razmotrili smo sva aktualna pitanja, pripreme za aktivnosti cijelog kluba, naravno svih resora. Ono što je posebno važno, da smo razgovarali i o međunarodnim aktualnostima. Izvijestio sam kolege jučerašnjem razgovoru s ukrajinskim predsjednikom Zelenskim, današnjem posjetu Dragana Čovića Hrvatskoj, a naravno da smo razmotrili i predstojeće izbore u Splitu. Oko razgovora koji se tiču Ukrajine, drago mi je da Ukrajina cijeni konzistentan stav hrvatske vlade i podršku ukrajinskom narodu koju mi zagovaramo sve ove mjesece, koji su neposredno iza nas, ali i puno ranije. I tu smo pokazali i čvrstinu i pokazali da smo na pravoj strani i povijesti i pravde u ovako teškim trenucima za ukrajinski narod. Dogovorili smo daljnu potporu Ukrajini jučer, a isto tako i razgovarali smo o tome kako da kada ta tema dođe na Europsko vijeće u lipnju, podržimo i njihove ambicije za ubrzanje i intenziviranje procesa približavanja Europskoj uniji. Što se tiče Bosne i Hercegovine, znamo da su mjesecima trajali razgovori oko ograničenih ustavnih promjena izbornog zakona, naš stav je jasan, smatramo da je za dobro funkcioniranje Bosne i Hercegovine ključno da se svi konstitutivni narodi ne samo osjećaju ravnopravnim, nego da i kroz izborni zakon budu ravnopravni. Zato smatramo da praksa koju smo gledali zadnjih otprilike 16 godina, gdje na teritoriju federacije jedan brojni konstitutivni narod, a to su Bošnjaci, biraju malobrojnijem konstitutivnom narodu, a to su Hrvati, njihove predstavnike, nije dobra, nije dobra za funkcioniranje zemlje i nikako ne postavlja temelje niti za unutarnje funkcioniranje, niti za reformske procese, niti za europski put. To nakon samo godinu dana funkcioniranja, nakon lokalnih izbora bez ikakvih postignuća.